kad spominjemo garažu, znači mi imamo 2 parkinga, jedan ispred i jedan iza zgrade. Naravno da su radovi u krugu ometali i normalno i prometovanje. Međutim, evo mi smo sad gotovo u završnoj fazi pripreme da raspišemo natječaj da se izgradi garaža za pacijente s prednje strane Opće bolnice Varaždin, a iza da napravimo za zaposlenike ne samo Opće bolnice Varaždin, nego i 2 ustanova koje se nalaze u krugu Opće bolnice Varaždina. To su Nastavni zavod za hitnu medicinu Varaždinske županije i Zavod za javno zdravstvo Varaždinske županije. Ispred je ideja da se napravi također razina -1, da imamo podzemnu garažu, da se u prizemlju nalaze oni sadržaji koji su ljudima potrebni, od restorana, kafića, specijaliziranih trgovina, općih trgovina, frizerskog salona, svega onoga što je potrebno i još 2 etaže gore da se naprave garažnih mjesta. To je ukupno negdje naprijed oko 600 garažnih mjesta i iza još 600, znači oko 1200, što je izuzetno potrebno jer danas je veliki problem i mi želimo da bolnicu, kad završimo sve radove unutar kruga naše bolnice, da se uredi lijepo okoliš